dan svima. Dakle, povodom novog prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o subvencioniranju stambenih kredita, u kojem se ističe da se radi o izmjenama u uvjetima proglašene epidemije, koja će omogućiti građanima pomoć pri rješavanju njihovog stambenog pitanja u sadašnjim i budućim posebnim okolnostima, međutim koji ne nudi nijednu konkretnu mjeru koja je usmjerena upravo na mogućnost provedbe olakšanja prijave na APN u vrijeme koronakrize, konstruktivno ističemo sljedeće prijedloge nužnih hitnih mjera za omogućavanje stambenog kreditiranja u vrijeme koronakrize. Prva mjera. Moratorij na mijenjanje kreditne sposobnosti jednom kad se uđe u proceduru i napravi predugovor. Naime, zbog određene sigurnosti i nedovoljne regulacije poslovanja banaka u vrijeme korona krize, koje su rezultirali brojnim slučajevima u kojima su građani prethodno bili proglašeni kreditno sposobni, da bi zatim dali kaparu i proglasili, potpisali predugovor, a banke bi onda naknadno mijenjale uvjete poslovanja, odnosno proglašavale iste građane kreditno nesposobnima, primjerice ako su supružnici koji zajedno rade u firmi, potrebno je ispregovarati s bankom neki oblik moratorija jednom kada se dozvoli kreditna sposobnost ili neki drugi oblik koji neće građane vraćati u status prije koji im dozvolja, jer inače im novci propadaju jednako kao i pregovore. Otvorenost i trajnost poziva tokom cijele godine. Uz izmjene članka 1 koji se utvrđuje novi rok do 31. prosinca 2023. predlažemo da poziv bude otvoren i trajan tokom cijele godine kako bi se poništio nagli rast cijena nekretnina zbog APN-a, pogotovo u ovoj situaciji koja je izuzetno teško, a i moguće takvim budućim situacijama koje bi ove izmjene zakona trebalo regulirati, da bi građani u trenucima kada je otežan dolazak u institucije mogli prikupiti cijelu dokumentaciju i da ne bi rasle cijene naglo nepredvidljivo kada se jednom objavi natječaj. Zatim, zbog neizvjesnosti oko procesa prijave i iščekivanja njezinog odobrenja, potpunu digitalizaciju koja omogućuje praćenje vlastite prijave na tragu sustava e-građana ili praćenja poštanskih paketa. Naime, trenutno imamo situaciju da je jako loše napravljen sustav praćenja dokumenata, jednom kada ljudi predaju banku papire, ne znaju gdje su ti papiri kasnije zapeli, sada imamo konkretnu situaciju da su ljudi predali papire još u 10. mjesecu pa nisu i dalje dobili odgovore. Ljudi u takvoj neizvjesnoj situaciji nisu u stanju ispregovarati najbolju cijenu za sebe, jednako kao što i mnogima ti ugovori i predmeti koje su dali propadaju, jer ne znaju kada će njihova dokumentacija biti riješena. U trenutku otežanog pristupa institucije još jednom, zaista je nužno napraviti transparentan proces koji će ljudima omogućiti da u svakom trenutku prate status svoje prijave, jednako kao što će im i se reći odmah kada predaju svoju prijavu kada bi ona trebala biti riješena.